bolje poznajete, onda sigurno... Ne poznam njegove jako dobro, znam dva kandidata jer su bili kandidati prije nekoliko godina. Jednog poznam malo i dulje jer su kolege pravnici, jednog poznam vrlo površno, jer za jednoga mislim od prilike se sresti. Je li otegotna okolnost činjenica što neki odvjetnici ugledni pa i oporba smatraju da je Ivan Turudić blizak HDZ-u i da možda nije baš pogodan za kandidata, odnosno da, kandidata trenutačno za državnog odvjetnika? A ko to kaže? Pa evo primjerice gospodin Čedo Prodanović, gospodin Antonovilo, kad govorimo o oporbi, evo predsjednik SDP-a, a predsjednik države isto upozorio da bi osoba na tom mjestu trebala biti neovisna od politici. Da će najbolje da tražimo nekoga koji je recimo oslobodio bivšeg predsjednika HDZ-a, a ne nekoga koga je osudio. S čim bi bili zadovoljni? Dakle, sve ljude koje ste citirali su prononsirani ljudi u javnom prostoru u Hrvatskoj, hrvatskom pravosuđu, do jedan sa lijevoga spektra ili krajnje lijevoga političkog spektra. Dakle, svi ti ljudi, ja razumijem njihov stav, međutim, oni nisu ni vlada, ni sabor, nema nijeku oblast, osim da komentiraju. Dvojica od njih i Prodanović i Nobilo su bili bivši državni odvjetnici u bivšem sustavu. Što se nisu javili?